za nepuna 3 mjeseca Bizovačke toplice i službeno će postati lječilište. Očekivanja uprave i nadzornog odbora po tom pitanju su velika, jer osim što će napokon poslovati s dobiti, osigurat će i nova radna mjesta, te će postojećem radnom kadru omogućiti prekvalifikacije. Koliko će točno biti novih radnih mjesta znaće se nakon što Komisija Ministarstva zdravstva utvrdi standarde. Za teško stanje djelomično optužuju i one koji su odobrili građenje objekta veličine 16.000 četvornih metara sa samo 100 soba, odnosno 209 ležajeva. Fond za privatizaciju pokušao je u 7 navrata prodati toplice, no nakon obilaska svaki bi potencijalni investitor odustao. Nakon dobivanja statusa lječilišta i to bi se moglo promijeniti s obzirom da imaju zainteresiranog kupca iz Rusije. Veliki jubilej, čak 140. obljetnicu postojanja, svečano su danas obilježili štićenici i zaposlenici Osječkog doma za djecu Klasje, koji je slijednik zakladnog sirotišta osnovanog u travnju 1870. godine. 49 zaposlenika doma trenutačno skrbi za 98 štićenika. Dom djeluje na 2 osnovne gradske adrese, u Ružinoj i Zagrebačkoj ulici, a pored 3 stambene jedinice u Osijeku, još jedna dislocirana jedinica djeluje u Belom Manastiru. Današnjoj svečanosti, koja je obilovala kulturno-umjetničkim programom mladih štićenika doma, nazočili su gosti iz drugih srodnih ustanova kao i predstavnici lokalne vlasti. Povodom Svjetskog dana stanovanja, predstavnici Osječkog udruženja stanara primljeni su u gradskoj upravi. Predstavnici udruge iskoristili su i ovu prigodu da naglase složenu problematiku stanovanja u našem gradu. Posebno je istaknut problem nezastupljenosti suvlasnika stanova u radu Zavoda za stanovanje, koji gotovo 80% svojih prihoda ostvaruje upravo iz sredstava pričuve. Na susretu s čelnim ljudima grada, stanari su se pohvalili novim projektom zbrinutog stanovanja za osobe treće životne dobi. Ovom prigodom istaknuto je i kako će se usvajanje novog komunalnog reda grada najvjerojatnije naći na dnevnom redu sljedeće sjednice gradskog vijeća krajem listopada ili tijekom studenog. Ogorčene zagrebačke mljekarice danas su prosvjedovale jer više ne smiju prodavati sir i vrhnje na štandovima na otvorenom. 300 km istočnije od Dolca na glavnoj osječkoj tržnici takva odredba piljaricama nije novina, jer je prošle godine donesen pravilnik o prodaji mlijeka, sira i svježih jaja. U pravilniku između ostalog stoji kako se spomenuti proizvodi mogu prodavati jedino u zatvorenim dijelovima tržnice i to u vitrinama koje imaju ugrađene rashladne uređaje. Na osječkoj tržnici odavno se sir i mlijeko prodaju u zatvorenom prostoru, doduše u spomenute će vitrine morati ugraditi uređaj za hlađenje ili će pak tržnice morati dodatno investirati i kupiti nove. Udruga gluhih i nagluhih osoba Osječko-baranjske županije još ovog tjedna prima prijave zainteresiranih za učenje znakovnog jezika. Znakovni jezik je jedini jezik kojim gluhe osobe komuniciraju i ističu udruzi, a svijest o toj činjenici pokušavaju pojačati aktivnostima u kampanji pod nazivom Znakovni jezik – uvjet ravnopravnosti gluhih. Svi zainteresirani za besplatno učenje znakovnog jezika mogu se prijaviti osobno ili putem telefona Udruzi gluhih i nagluhih osoba Osječko-baranjske županije. Sutra će prema najavama prognostičara prevladavati oblačno vrijeme povremeno s kišom, ponegdje i obilnijom. Puhat će umjeren južni i jugoistočni vjetar. Temperatura zraka od jutarnjih 12 stupnjeva Celzijevih tijekom dana neće značajnije rasti, te će se kretati najviše do 15 Celzija.